12 godini. Ljudi je druga, Borman Bevesović. Nogometni klub Drag posljednjih 6 godina kontinuirano je član najjačeg bosansko-hercegovačkog premijerligaškog takmičenja. U posljednjoj sezoni 2011-2012 plasirao se na 8. mjesto. Dodajmo i to da je naš nogometni klub Drag jedini premijerligaški općinskog vijeća Travnik, Miki Drganoviću. A sada pozivamo načelnika općine Travnik, Admira Hadžijemrića, da uruči nagrade i priznanja najuspješnijem sportisti i sportistici općine Travnik u 2012. godini. Najuspješnija sportistica općine Travnik za 2012. godinu je jedna mlada studentica iz Travnika, rođena 1991. godine, članica je judo kluba Kalebunar Travnik, a njeno ime je Alisa Mujkić. Mediterana koje je ove godine održano u Mađarskoj.